cjelokupni događaj, je li to moguće, evo tek sad imamo prve reakcije, prošlo već puno vremena, što možete o temu reći? Pa sigurno jedna neugoda. Jedna neugoda, za sada istrage su u tijeku, kako vidite, civilnog zrakoplovstva, policijske, vojne, pa ćemo biti pametniji, ja mislim i obavještajne, tu moraju biti uključeno i diplomatske, moramo vidjeti sa Ukrajinom, jer po svemu sudeći taj dron je ispaljen s područja Ukrajine, kako sad stvari stoje prema njegovom dosegu iz zapadnog dijela Ukrajine. On nije ispaljen iz ruskog, područja Ruske federacije, to bi bilo predaleko. E sad, da li se on pod navodnicima izblesirao informatički, elektronski, taj smjer je potpuno očito na suprotnu stranu odletio, ili u pitanju namjera njegovog aktiviranja baš na područje naše države, to sve istrage moraju dati. Bogu hvala da nije pao na zgradu, da nije bilo ljudskih žrtava, a neugodno jeste, i to nam daje zapravo sigurno jedan znak da smo mi sad, Hrvatska kao članica NATO, jedna od strana u sukobu. Pa gledajte, ako nije 30 godina slučajno nešto dogodilo se, i drugdje su se ratovi vodili blizu nas i tako dalje, sve je moguće. Moguće da je provokacija, moguće da je baš se izblesirao komandni sustav elektronski, ali možda je i poruka. To bi bilo pretenciozno da ja takav odgovor dam. Ima tu i više angažiranih zemalja u NATO sustavu od Hrvatske. Međutim, indikativno je da je upravo predsjednik Putin i ministar Lavrov baš jako, jako zainteresiran da Hrvatsku stavi uvijek u prvi plan neprijatelje Ruske federacije posljednji dva tjedna. Jest, pa to je indikativno. Mi kao mala zemlja nismo nikakva opasnost s naše države. E sad, da li su naši političari bili toliko neoprezni, pa i kroz medije poslali poruke da šaljemo enormnu vojnu pomoć ratnim materijalima, oružjima, pa je to iziritiralo gospodina Putina, pa ili, vidite, to je na jednom osto tema dana, svih tema u Europi, da 200 dragovoljaca iz područja Hrvatske dolazi bori se protiv Rusa. Mislim, sve to je moguće, treba sagledati. Tu je u pitanju jedan posao za naše vojno-obavještajne službe. Pa, sasvim sigurno da bi se detektirao takva letjelica u našem zračnom prostoru, moramo imati visoko sofisticirane metode radarske, protuzračne obrane i tako dalje. To je sad pitanje u kojoj mjeri smo opremljeni time i koliko je ljudski faktor u pitanju. Jer možda možemo imati sve te instrumente i radare, ali ako momci koji to trebaju pratiti spavaju, projektil prođe. Znači, budnost mora biti na višoj razini. Hvala.